Ovim bi potpisom poljoprivrednici i poduzetnici u pratećim djelatnostima u buduće mogli uštedjeti novac i vrijeme. Na koji način? Pa na način da HAMAG ulazi sa jamstvima prema našim poljoprivrednicima, dakle on im garantira svojim jamstvenim fondom, što opet oslobađa njihov jamstveni fond i u konačnici smanjuje cijenu novca, odnosno kamatu koju oni trebaju plaćati. Istarska županija tako će poljoprivrednicima nuditi kredite po nižoj kamatnoj stopi od tržišne. Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije putem jamstava osiguravati da se dio razlika od nenaplate kredita prebaci na državni proračun. Sporazum će dakle omogućiti poduzetnicima s jedne strane da dakle dobiju jeftiniji kredit koji je dakle bolji u odnosu na tržišne uvjete, što dakle osigurava Istarska županija s jedne strane, a s druge strane dakle olakšat će im dostupnost tih kredita s obzirom dakle na to da će HAMAG pokrivati do 70% izdanih vrijednosti dakle kredita sa svojim jamstvima. U zadnje tri godine HAMAG je izdao nešto manje od 70 milijuna kuna jamstava, što je iniciralo negdje dakle oko 130 milijuna kredita, odnosno negdje oko 230 milijuna kuna investicija u području Istarske županije, i naša je procjena dakle negdje oko 250 radnih mjesta otvoreno dakle kroz taj vid potpore kojeg daje HAMAG privatnim poduzetnicima. Veću potporu sada žele dati ruralnom razvoju Istre. Važno je istaknuti da je fiksna kamata, kamata je 4%, da je grace period u prosjeku 2 godine, ovisno o projektu koji se kreditira. Na primjer, za dugogodišnje nasljede je 3%, za masline je čak 4% grace period. Prosječna otplata je još plus 7 godina, dakle 2 plus 7 je povoljna, ja bih rekao, da su povoljni uvjeti. U vrijeme otežanih uvjeta poslovanja poljoprivrednicima, ali svima koji se bave akvakulturom, ribarstvom, lovstvom i agroturizmom, to bi trebao biti dobar vjetar u leđa, pogotovo kod konkuriranja za novce iz europskih fondova.